Cesara. S nama su i predsjednik Hrvatskog košarkaškog saveza gospodin Nikola Rukavina, glavni tajnik gospodin Josip Franković i naravno novi izbornik. Najprije bih dala riječ predsjedniku. Izvolite. Jedno je poštovanje svima, hvala lijepo što ste došli. Kao što znate, nakon Europskog prvenstva u Berlinu, Hrvatska košarkaška reprezentacija je ostala bez izbornika. Tu funkciju je napustio gospodin Damir Molomerović. Hrvatski košarkaški savez je imenovao sportskog direktora koji je u sljedećim akcijama koje su bile ispred Hrvatske košarkaške reprezentacije, a to su prozori u Studenom u veljači u okviru predkvalifikacija za kvalifikacije za Eurobasket 2025. godine. Naravno da bi Đerđa bio izabran. Period koji smo imali, da je bilo niz konzultacija, puno komunikacije, jako kvalitetne suradnje, što je Nikola rekao Josipa, ne treba dodatno predstaviti, mislim da je na Hrvatskoj sceni izuzetno dugo prisutan. Taj Luka Božić koji do sada nije bio. Evo, ja bih vas prije svega htio sve pozdraviti, bit ću originalan pa ću reći da mi je čast i zadovoljstvo što sam dobio priliku biti izbornik. Zahvalio bih se gospodinu predsjedniku Rukavini, tajniku gospodinu Brankoviću, zahvalio bih se upravo odboru i sportskom direktoru Aci Petroviću koji mi je predložio na ovu funkciju. Opet ponavljam, čast, vesel sam, radostan sam, međutim i svjestan sam koja je ovo obaveza. Pred nama je jedno radno ljeto, dosta toga smo već pripremali i kroz ove razgovore i kroz ovih zadnjih 4-5 mjeseci sa sportskim direktorom. Bili smo i u toj komunikaciji oko organizacije i tih priprema i ono što je za sada dogovoreno, to je da pripreme najvjerojatnije počinju 5.7. Gledajte, naravno da je ozbiljno, mi smo raspravili isključivo o kandidatima koji su bili predloženi. Predložena su dva, upravo odbor HKS su predložena dva odlična rješenja, Josip Cesar i Dario Đerđa, i raspravili smo dva kandidata smo i glasovali.